Ja sam doživjela ovaj kamp tako što prvo sam bila slikala predsjednika, ali nisam ni bila slikala... Kakvi su ti tvoji utjeci sa ovo naše druženje? Pa lijepi, sviđa mi se što su svi fini i dobri prema meni i prema mom bratu. Šta ti se sviđalo najviše u Skoplju? Najviše mi se sviđalo što sam slikala predsjednika. Kako si doživljala slike predsjednika? Pa, doživjela sam tako što sam ga slikala tako što sam ga slikala, nisam bila ni slikala nisam ni predsjednika grada slikala, a odmah sam predsjednika države. Da li si istekla ovdje nove prijatelje i prijateljice? Da. Došla bi li opet u Skoplju? Da. Da se družiš? Da. Kako ti je bilo ovo stavanje pod šatorima, jesi se navikla? Da, jako bilo dobro. Zanimljivo. To je bilo tvoj predizvik. Kako je tvoje ime? Ivona. Prezime? Šimon. Odakle dolaziš? Iz Kikinde, Srbije. Šta ćeš tvojim drugaricama i drugovima da kažeš kad odaš u Kikindi? Sa ovo naše druženje. Pa, voljela bi da se ponovo vratim i posle ovoliko druženja nikad ih neće zaboraviti.